početak rada na radova na Hrvatskom staračkom domu u Čiroku. Excellency, the President of the Republic of Croatia, Mrs. Kolinda Grabar-Kitarović, to address us, the Victorian Croatian community, this evening. Sada bi pozvali njezinu ekscelenciju, predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Drage Hrvatice i Hrvati, hrvatski državljani, our dear Australian friends, good evening to everyone, and I am truly humbled by the warm reception that we have received all over Australia where we've been so far. I'm truly humbled by the love that I see for the homeland of Croatia, of all the Croats, all the Croatians that we've met so far. Ispunjena radošću i još jednom duboko dirnuta ljubavlju koju iskazujete prema Hrvatskoj domovini, obraćavamo se ovdje u području Melbourna, Viktorije, gdje ste se okupili iz raznih dijelova Australije, prostrane zemlje koja je postala domovina generacijama hrvatskih iseljenika iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Voljela bih da smo tijekom ovoga posjeta mogli posjetiti svako hrvatsko mjesto ovdje u Australiji, svaki klub, svaku zajednicu. Međutim, nažalost, vrijeme je ograničeno. Ja se nadam da svi oni Hrvati u Australiji s kojima se nismo uspjeli vidjeti tijekom ovoga državnog posjeta, da se neće uvrijediti i da ćemo se vidjeti, nadam se, negdje u Hrvatskoj u bliskoj budućnosti. Mi je veliko zadovoljstvo biti večeras ovdje s vama. Jer sam kroz cijeli svoj dosadašnji mandat kao predsjednica Republike Hrvatske bavila se intenzivno upravo pitanjima vezanim s hrvatskom iseljeništvu, s hrvatske zajednice diljem svijeta, a namjeravam to još intenzivnije činiti i u buduće. Posebno sam ponosna i radosna što se s vama susrećem kao prva hrvatska predsjednica u službenom državnom posjetu vašoj novoj domovini Australiji. Moram vam reći da sam jučer i danas bila toliko ponosna kad sam vidjela hrvatske zastave, kako se vijore u Kamberi. Kad sam vidjela zapravo taj materijalni dokaz kako Hrvatska i Australija danas stoje rame uz rame kao suverene, jednakopravne, prijateljske i partnerske države. Duboko sam zahvalna. Duboko sam zahvalna Australiji što vas je prigrlila u vremenima kad vam je bilo najteže. I moram vam reći da su doista glavni guverner, odnosno glavni upravitelj jučer i danas predsjednik vlade Australije s velikim ponosom govorili o vama. O vama, Hrvatima u Australiji, koji ste toliko pridonijeli izgradnji ove velike, snažne, prosperitetne države i demokratskog društva. I bila sam toliko duboko ponosna na vas. Reći, evo, Kamberi kao glavnom gradu Australije, Hrvati su bili i na ulicama, jučer u War Memorial. Danas su bili u parku gdje smo posadili drvo prijateljstva, zim zeleni hrast iz Hrvatske. Znamo spontano okupila Hrvatska zajednica, malo smo im uporedili državni protokol, ja sam pozvala onu dječicu koja su bila ondje, da zajedno sa mnom posade taj hrast koji je u Hrvatskoj simbol čvrstoće, izdržljivosti. Zimzeleni hrast čije lišće zeleno tijekom
cijele godine. Tako da to drvo koje smo posadili u parku i nadam se da ćete ga svi imati prilike vidjeti, to drvo je doista hrvatsko-australsko drvo koje su zasadile ruke hrvatske predsjednice i hrvatske dječice ovdje u Australiji. Koji je posebno cijenio hrvatske zajednice u Australiji, ali i diljem svijeta. Kao čuvare domoljublja koji nikada nisu izgubili veze s domovinom Hrvatskom, a isto tako i s Bosnom i Hercegovinom, kao drugom domovinom hrvatskog naroda, u kojem hrvatski narod doista mora biti jedno. Svojega posjeta kao ministrice vanjskih poslova Republike Hrvatske prije 12 godina s posebnom svijetom, posebnim zadovoljstvom. Ova crkva ovdje u kojoj smo danas zajedno proslavili sveto misno slavlje, na čemu vam posebno zahvaljujem, bila je još u izgradnji. Drago mi je vidjeti plodove rada vaših ruku i drago mi je isto tako da eto i svoje diplomatske karijere koje više imamo kratka. Često sam se susretala s hrvatskim iseljeništvom i dobro mi je poznat taj osjećaj života iznad matične domovine. Ja sam posebno zajedno sa svojom obitelji, sa suprugom koji je ovdje, sa svojom djecom, osjetila bez obzira da smo znali da ćemo iznad Hrvatske provesti tek određena vrijeme i da ćemo se vratiti u Hrvatsku. Ali nostalgija za Hrvatsko nikada ne prestaje i nikada ne nestaje. Kao što sam rekla, u svojem predsjedničkom mandatu odlučila sam posebnu pozornost posvetiti hrvatskim iseljenicima. I dopustite mi slobodu reći, što sam rekla danas i na sastanku s predsjednikom vlade i jučer na sastanku s glavnim upraviteljem, da ste upravo vi, hrvatski iseljenici, glavni razlog mojega posjeta Australiji i kasnije Novom Zelandu.